Blizu 1000 diplomanata i magistara Univerziteta u Tuzli dobilo je svoje diplome na svečanoj promociji u univerzitetskoj dvorani. Pored ponosa i sreće jer su uspješno završili jedan dio životnog puta, pred ovim mladim ljudima je nova dilema. Ostati i pokušati pronaći posao i formirati život ovdje u svojoj zemlji ili otići u inostranstvo, što podrazumijeva veće šanse za pronalazak posla, bolje uslove rada, ali i udaljenost od porodice i odricanje od dosadašnjeg načina života. Pa vidjet ćemo kakve budu prilike. Ako bude prilika za posao ovdje, ostala bih, a ako ne, onda kao i svi. Još uvijek se dvoumim da li da ostanem u Bosni ili da idem negdje vani. Ako se ukaže neka prilika ovdje da nađem posao u svom rodnom mjestu, onda bih rado pristao da to radim. Ako ne bude, morat ću potražiti negdje vani. Pokušat ću da ostanem ovdje, da ću sve od sebe. Mislim, nadam se da postoje neke šanse za mene. Mislim da postoje, ali vidit ćemo. Nikad se ne zna šta će sutra biti. Stanje ovdje je malo teško, koliko čujem od svojih kolegica, ali ja sam iz Hercegovine i stanje je u nas već malo bolje. Dakle, ima prilika za posao, a i također otvorene su prilike za rad u Hrvatskoj, pošto sam blizu, eto, granice, možemo reći. Ja sam svoju sreću i svoje zaposlenje našao tu u Tuzli. Odmah po završenom fakultetu, prvom ciklusu studija, zaposlio sam se i danas vodim jednu firmu koja se bavi elektrouslugama, elektroodržavanjem. Imamo 25 uposlenika i ja sam vrlo vjerovatno jedan primjer da mladi ljudi mogu ovdje naći zaposlenje, svoju sreću. Rektorica Univerziteta u Tuzli Nermina Hadžigrahić je kazala kako su mladi diplomanti i magistri sa dobivanjem diplome postali odgovorniji dio društva koje trebaju voditi naprijed u budućnost. Evo, u svijet ide skoro 1000 mladih ljudi koji predstavljaju našu budućnost, u kojoj mi polažemo puno nade. Nadamo se da će većina njih ipak ostati u Bosni i Hercegovini i da će slijediti ovaj put kojim svi zajedno idemo. Svečanoj promociji prisustvovao je i premijer Tuzlanskog kantona Daniel Tulumović, koji je diplomantima, magistrima, ali i njihovim roditeljima čestitao na ostvarenom uspjehu. Ono što je bilo moja poruka, da ne zaboravi one koji su im najviše pomogli u tom školovanju, to su prvo njihovi roditelji koji su izdvajali sve te duge godine i zajedno s njima studirali, dijelili dobro i zlo, i svakako njihovi učitelji koji uvijek treba da se sjećaju, da zaborave one nekakve teške i ružne stvari, a da se drže lijepih, i da sutra i oni idu i imaju težnju da postanu učitelji, da imaju svoje porodice i da ostanu u ovoj našoj domovini.